Domorodačka zajednica u Meksiku je možda pronašla formulu za uspjeh demokratije. Izbacili su narkokartele i veliku vladu, što ih je natjeralo u očajno siromaštvo. U ovom filmu gledamo kako je zajednica Čeran dala moć ljudima, pronalazeći vlastita demokratska rješenja za probleme koji su prijetili njihovim životima. Obrisi demokratije, moć naroda. Srijeda 17.05 na Al Jazeera.